Aktivnosti dodjele mjesta u biračkim odborima prethodilo je žrijebanje političkih subjekata putem kojeg je utvrđen njihov redoslijed na glasačkim listićima koji će birači imati pred sobom na dan izbora ove godine 15. novembra. Mi na toj listi imamo 43 ovjerena politička subjekta kojima će danas biti dodijeljena mjesta u biračkim odborima. Konkretno znači u 140 biračkih odbora, s tim da imamo dva biračka odbora koji su podijeljeni dakle, na A i B, to su dakle, Šerić i Orahovica, i imamo još biračko mjesto na kojem je jedno biračko mjesto na kojem će biti glasanje u odstu i glasanje lično. Uslijedit će obuka predsjednika, članova biračkih odbora i njihovih zamjenika. Ova će aktivnost vjerovatno biti priređena online, u svakom slučaju, kao i sve ostalo, prilagođena mjerama propisanim u uslovima pandemije koronavirusa, uključujući i utvrđivanje rasporeda birališta i kabina za glasanje. Biračka mjesta su prostorno raspoređena u principima prema glasačkom tijelu i prema prostornim mogućnostima. Manja su, dakle, pomjeranja, nemamo mi velikih prostornih pomjeranja u pogledu dosadašnjih prostora gdje su ljudi navikli da glasaju. Nastavili smo da se ta mjesta, odnosno da se i obuhvat svakog biračkog mjesta ne mijenja u odnosu na prethodni period. Što bi značilo da će građani Zenice na dan izbora imati na raspolaganju dovoljan broj biračkih mjesta i kabina. Biće to kao i do sada u društvenim prostorima, u osnovnim i srednjim školama i društvenim domovima. Ukupan broj birača upisanih u centralni birački spisak za grad Zenicu je 101.719. Za Zenica Info, Sanja Stević.